pročitat ćemo riječ Božju i čuti što nam Gospod poručuje. A to je Psalam 32. Psalam 32. Blažen onaj kome je grijeh opušten, kome je zločin pokriven. Blago čovjeku kome Jahve ne ubraja krivnju i u čijem duhu nema prijevare. Znači, blago onome komu je grijeh otpušten, oprošten. A jedini, istinski, sveti ljudi su oni kojima je grijeh oprošten. I koji u svome duhu nemaju prijevare. Znači, kojima Bog oprosti? Onima koji se istinski i iskreno pokaju za svoje grijehe. I to treba učiniti, tko god je lažno molio, od toga nema ništa. Prešutjet sam htio, ali kosti mi klonuše od neprestana jecanja. Znači, može se skriti od čovjeka, ali od Boga ne možeš. I koja je posljedica toga? Kaže, kosti mi klonuše. Ovo je posljedica zbog zadržavanja grijeha. A Bog hoće da mu mi kažemo sve. Danju i noću ruka me tvoja tištala. Snaga mi se trošila kod ljetnih žega. Tad grijeh svoj tebi priznah i krivnju svoju više ne skriva. Znači, ništa ne skrivati od Boga. On već zna sve. A samo gleda, jesmo li mi iskreni ili nismo. Skrivamo li nešto. Rekoh, priznaću Jahvi prijestup svoj. I ti si mi krivnju grijeha oprostio. Zato, nek ti se moli pobožnih svaki u času nevolje. Kad bujice silne navale, njega neće stići. Znači, ako smo se iskreno pokajali, ne zadržavamo ništa za sebe, nikakav grijeh, neće nam stići velike nevolje. Utočište ti si moje, od tjeskobe ti ćeš me sačuvat, odjenut me radošću spasenja. I znači, osoba nakon iskrenog istinskog pokajanja dobiva radost i mir. Nikakva uznemirenost ne smije prebivati u nama. I evo, glavno što Gospodin poručuje, učit ću te put i kazat kojim ti je ići. Svjetovat ću te, oko će moje djeti na tobo. Znači, Bog kaže da će nas On učiti, odnosno da će nas poučiti. Ali koga? One koji su ponizna i poučljiva duha. Ne možemo mi učiti i učimo. Ovdje se dobro i temeljito uči, ali ako se to obija samo od nas, onda od toga nema ništa. Ono što bi rekli, na jedno uho uđe, na drugo izađe, od toga nema ništa. Nego, treba se prepustiti Bogu, vjerovati. Ako se ne vjeruje današnjoj riječi koja je ovdje pročitana, ili svaki put kad se propovijeda, onda znači da mi ne vjerujemo Bogu u stvari. Jer Bog i njegova riječ su jedno te isto. On kaže, ja i moja riječ smo jedno. Znači, treba mu iskreno povjerovati. Kaže, učit ću da put i kazivati. A znači, na drugom mjestu u izrekama, baš na današnji dan, kaže, pazi na stazu kojom kročiš. Dakle, treba paziti na put. Dakle, i Gospodin kaže, ne skreći ni lijevo, ni desno. Drži svoj korak daleko od zla. Daleko, daleko, daleko. Grijeh je primamljiv. I ovdje neka se paze naročito mladi. I Gospodin poručuje, ne idi u Egipat. A što to znači ne idi u Egipat? Ne idi u grijeh. Ne vraćaj se u grijeh. Ili ako nisi ni bio nikada u Egiptu, još bolje, kamo sreće. Nisi iskusio zlo. Bog te čuvao. I blagoslov ti je što se kasnije rodio i nisi upao u grijeh.
I opet dalje gospodin kaže, ne budite kao konj ili mazga bez razuma. Divljinu im krotiš vođicama i uzdom, inače im se ne primiči. Bezbožnika taru mnoge nevolje, a tko se uzda u Jahvu, njega okružuje milost. Radujte se Jahvi i kličite, pravedni, kličite svi koji ste srca čestita. Amen. Hvala ti, Oče nebeski, za tvoju riječ, hvala ti što si naš Bog, hvala ti što nas svojom riječju opominješ danas i uvijek, gospodine. I molim da, gospodine, za tvoj strah, da se bojimo svakoga grijeha, gospodine, i da imamo strah od tebe, da ne činimo ono što je zlo, da se makrimo svi od zloga puta. Molimo te, gospodine, molim te, Oče nebeski, za rasterećenje danas svih ovdje koji su opterećeni bilo čime, i oni koji nisu ovdje, ali su dio nas, rastereti i njih, gospodine. Također te molim, gospodine, za ozdravljenje svih koji su bolesni, bilo u tijelu, bilo u duši, bilo kako. Posebice te, gospodine, molim za ozdravljenje i oporavak pastor Kej. Ja te molim, sveti Oče, da podigneš na noge pastor Kej, da je ozdraviš, gospodine, da iz njeznog tijela iziđe svaki ljud naša koji se stvorio. Molimo te sada svi u jedinstvu svjetog duha, mi je prinosimo tebe, tvoje lice, tvoje svjetog prijestolje, gospodine, jer nam treba, i mi šaljemo svi zajednički ljubav, mir i blagoslov na pastor Kej i šaljemo riječ ozdravljenja da opet i opet i opet, kao što se činio dosta puta, učiniš čudo, da je podigneš na noge, da je ozdraviš, da nam, gospodine, još uvijek može služiti, gospodine, da nam i dalje bude na blagoslov kao što jest svima, gospodina, jer pastor Kej, vi ste zaista nama na blagoslov i neka ste blagoslovljeni u vijeke vijekova. I sada te molim, Oče nebeski, za silu i pomazanje tvojim svetim duhom ovih ovdje koji sviraju, koji pjevaju, koji slave, koji obožavaju. Posebno te molim za pomazanje prilikom današnje propovjedi. I neka na svaka riječ koja dođe odavde, gospodine, danas bude na blagoslov, na korist, gospodine, i da budemo poslušni i da se prepustimo duhu poučavanja. Molimo te, gospodine, da budemo zaista prijemljivi za tvoju riječ. I gospodine, evo od početka do kraja predajem današnju službu u tvoje svete ruke, u ime gospodina Isusa Krista. Amen. Molim vas da ugasite mobilne uređaje. Ovo je dan što ga stvorimo, radujmo se Bogu, bit ćemo.
život koji na tvojom kraju je. Boži narode,
Ina rekla, meni od početka je na srcu gdje Gospodin kaže da svaku brigu, svaki teret koji imamo, da njemu damo, da ne nosimo to, jer mi ne možemo nositi taj teret. I sad kad bude Gospodnja večera, da mu sve predamo. Jer kaže Gospodin, moj jaram je sladak, a breme moje lako. Znači sve ono što nas tišti, da njemu damo, da ne zadržavamo, mi ne možemo nositi taj teret, nego da damo Gospodinu. Amen. Aleluja, prvi Korinčani, 11.23. Ja sam uistinu primio Gospodina ono što sam vam i predao. Gospodin Isus one noći u Kubijaši izanuze kruh, zahvali, razlomi ga i reče: ovo je tijelo moje koje je za vas, ovo činite na moju uspomenu. Isto tako uze i kalež, poslije večere te reče: ovaj kalež novi savez u mojoj krvi. Ovo činite svaki put kad ga pijete na moju uspomenu. Uistinu, svaki put kad jedete ovaj kruh i pijete ovaj kalež, navješćujete smrt Gospodnju dok on ne dođe. Zato tko god nedostojno jede ovaj kruh ili nedostojno pije ovaj kalež Gospodnji, bit će odgovoran za tijelo i krv Gospodnju. Neka svatko ispita samog sebe, te onda jede od kruha i pije iz kaleža. Jer tko jede i pije osudu, svoj jede i pije, ako u tome ne razabire tijelo. Zbog toga su među vama mnogi slabi, bolesti, mnogi umiru. Kada bismo sami sebe prosuđivali, ne bismo bili kažnjavani. A Gospodin nas kaznama popravlja da ne budemo osuđeni sa svijetom. Aleluja, pristupite, Gospodine večer. Postali, što smo tvojim ranama iscijeljeni, Gospode, i dok uzimamo danas i blagujemo od tvojeg tijela, Gospode, neka milost iđe na svu braću i sestre koji su bolesni, od pastorke u bolnici, evo sestra Valentina ovdje, hvala ti, od sestre Ankice koja je isto operirana i dobro je, na sve redom ti najbolje znaš, neka siđe tvoja milost i sila ozdravljenja.
da svi prime oproštenje kao i mi ovdje, da svi znaju da ih ti ljubiš, da ti nas ne kažnjavaš, jer mi ne živimo u grijehu i ne želimo udovoljavati požudama ovog svijeta, Gospodine. Mi želimo živjeti za tebe, želimo biti beskvasni kao što si ti bio beskvasan. A ono sve u čemu nas čistiš, Gospodine, pa nas koji put moraš malo zviznuti. To je dobro i to je za naše dobro, što je apostol Jakov čitao, i onda je blažen čovjek kojemu je grijeh otpušten. Zato što ti je priznao svoj grijeh, iskreno rekao, je, takav sam, tako je, Gospodine. To je jače od mene, ja se ne mogu s tim nositi. Laž je zabluda da se ja mogu s tim nositi i da ja to mogu nadvladati u svojoj sili i snazi. To možeš samo ti, Gospodine. I zato nadvladaj svako takvo zlo koje je sad u našim mislima, koje nam ti pokazuješ. Nadvladaj ga, očuvaj, Gospodine Isusa Krista, jer znamo da smo i više nego pobjednici u tebi. Da nam je sve oprošteno, da možemo ići naprijed, da se tebi samo trebamo prepustiti. Što je Pavao rekao, zaboravljajući što je nazad, a ispružajući se prema naprijed, da postignemo, dosegnemo to stanje u koje si nas ti poslao po Gospodinu Isusu Kristu. Da budemo to nešto što znamo da možemo biti samo po tebi. Po sebi to nikad nećemo biti, Gospodine, ali po tebi to možemo doseći. I što god bilo s našim životima i kako god bilo, još uvijek si ti Bog koji je na prijestolju, Gospodine. Ti si naš nebeski Otac i čistiš nas danas ovdje, zato što znaš da tvoj narod moli za oproštenje. Blagoslovi ti ovaj krug, Gospode, i posveti ga u naša tijela, u jedino ime po kojem možemo primiti i oproštenje, i posvećenje, i spasenje, u ime Gospodina Isusa Krista. Amen. Aleluja, Oče nebeski, hvala ti za ovaj sok, Oče, koji simbolizira tvoju krv, Oče, ali hvala ti iznad svega za tvoju krv, pravu krv koju si ti prolio, Oče. Ti nisi prolio ništa simbolično, Gospode, nego svoju pravu krv, Oče nebeski, dao si za nas, otišao si s ovog svijeta, Oče, da bi mi mogli živjeti, Isuse Kriste, dao si svoj život dobrovoljno, ništa ti nije bilo teško za nas učiniti, Gospode, nijedan udarac primiti, Oče nebeski, nijednu uvredu, ništa ti nije bilo teško i nikad nisi prigovorio, Isuse Kriste, oprosti nama, oprosti što je nama toliko toga teško, što toliko imamo razloga koji sebi damo pravo da prigovaramo, oprosti nam, Isuse Kriste, oprosti nam, Sveti Oče, daj da budemo dostojni te krvi koju si prolio za nas, Oče, da se ponosimo onim što si ti učinio za nas, da živimo tako, Gospode, da si ti ponosan na nas, molimo te, Oče nebeski, molimo te, Gospodine, operi nas još jednom, te molimo svojom svetom krvlju, Gospode, u potpunosti, u svakoj najmanjoj kutku našeg života, Oče, ti znaš, ma najmanja rupica koja se stvorila gdje neprijatelj želi ući, Gospode, ti je zatvori, molimo te, obruš tvoje zaštite oko nas, zidovi tvoji da budu oko nas, Gospode, molimo te, Sveti Oče, operi nas, Oče, oprosti nam što ponovno i ponovno padamo, Gospode, što uvijek malo ohladimo, odemo, ali hvala ti što se zbog tvoje milosti uvijek vratimo, nas ti ljubiš, nas ti uvijek privlačiš konopima svoje ljubavi, Oče. Blagoslovi sad ovaj kalež, Oče, kao sjećanje na tvoju krv, Gospode, nije ni potrebno, Oče nebeski, nego da to stvarno bude dio našeg života svaki dan, da se sjetimo što si učinio za nas, Gospodine. Hvala ti, blagoslovi ovaj sok i posveti u naša tijela me, Gospodina Isusa Krista. Amen. Užavajmo njega, o Boža. Oh,
dobila kiticu, ne bojte se, ja sam s vama sve dane do svršetka svijeta. Neka iz tvoje utrobe teku potoci žive vode. Aleluja. Učili na vjeronauku da se svakome daje nešto za izgradnju. Ako tako danas nek bude da se oslobodite u davanju Božje riječi, to je odlično da znate da to nije ništa strašno. Nismo mi proroci starog zavjeta koji čine onakve stvari, to je neko drugo vrijeme. I bilo mi je na mislima da bi trebalo doći, kleknuti što god i tražiti od Boga ozdravljenja. Mi smo molili za pastor Kej i za sve za nju prvenstvo najviše, ali najveća potreba, ali općenito za sve nas, svako bolesti su različite. Čak po ljudski najlakša tjelesna bolest. Boli te tijelo, ako ti je duša zdrava kao pastor Kej, onda se ti smiješ jutro. Ako je tebi duša bolestna, ne pomaže tebi zdrava, ne pomaže ti ništa. I ona mi je sad evo rekla, sestra Jadranka, da je nju na srcu da bi trebali izaći, pred Boga je tražiti ozdravljenje, znači neće niko polagati ruke na vas i nećete niko moliti za vas. Nego ćete izaći lipo naprijed, kogod želi, mi ćemo nastaviti dalje obožavati. I naučite otvoriti svoje srce Bogu, ljubim. Ako ne znate otvoriti svoje srce Bogu u ovoj, nazovimo tako intimnoj atmosferi s Bogom, kako ćete naučiti kad dođe teško na mene? Degnite ruke, obožavajte ga, recite mu što god da je to, nikako ne mora znati, haleluja. Ali se otvoriti na to učenje, haleluja. Thank you.
Thank you.
Oh,
lagano sjesti. Ajde. Sada učinimo, gospodine, evo hvala ti za sve ostalo. I to sa oblagoslovim množi, gospodine, i sve će biti u redu. Hvala ti. Amen.